Nastavljamo sa rješavanjem zadataka iz strujnog kruga i to su zadaci koji su bili na maturi iz fizike, pa preporučujem svim maturantima da prođu sve ove zadatke i to da stopirajte video, pokušajte sami riješiti, ako ne onda pogledajte dalje kako sam ja to riješio. Ima još nekoliko zadataka koji su ostali. Na nekome električnom uređaju stoje oznake 220 volti i 50 vata. Koliki je otpor toga uređaja? R jednako upitnik. Moramo znati što ovi brojevi predstavljaju. U je 220 volti, to je u biti efektivni napon izmjenične struje, a snaga je 500 vata. E jednako 50 vata. Snaga u strujnom krugu je jednaka U puta I. Mi tražimo R, imamo nov zakon, i jednako U kroz R. Struja se ne traži, ne treba nam, pa možemo onda ovaj izraz za struju uvrstiti u izraz za snagu. I dobit ćemo da je P jednako U puta U, to je U na kvadrat kroz R, odnosno R će biti jednako U na kvadrat kroz R. P, to će biti 220 na kvadrat kroz 50 i kad se to izračuna dobije se 968 ohma. Evo još jedan zadatak. Na električnoj žarulji s volframovom niti piše 230 volti i 100 vata. Koliki je otpor te žarulje? R jednako upitnik. Opet ista priča, samo drugi podaci, U jednako 230 volti, P jednako 100 vata i onda opet ista logika, P jednako U puta I je U kroz R, P je U na kvadrat kroz R, odnosno R će biti U na kvadrat kroz P i kad se to uvrsti 230 na kvadrat kroz 100, to će biti 529 ova, 23 na kvadrat. Trošilo je spojeno na akumulator i kroz njega prolazi struja 2,5 ampera tijekom 2 sata. Pritom se prenese 108 kilođula električne energije. Koliki je napon na krajevima akumulatora? Dakle, I jednako 2,5 ampera, T jednako 2 sata. V jednako 108 kilođula, traži se U. Najprije treba jedinice pretvoriti, u ovom slučaju 2 sata, to je 2 puta 60 minuta puta 60 sekundi, to je 2 puta 3600
sekundi, to je 7200 sekundi. A 108 kilođula je 108 tisuća džula. Rad u strujnom krugu je I puta U puta T, što znači da će napon biti rad kroz I puta T. Znači to će biti 108 tisuća kroz 2,5 puta 7200 i kad se to izračuna dobije se točno 6 volti. E sada jedan malo komplicirani crtež. Jedan, dva, tri, R1, R2, R3, R4, R5, prilično komplicirano, bar na prvi pogled. Na slici je prikazan strujni krug. Na koji od označenih položaja, na koji od položaja označenih brojevima 1, 2, 3 ili 4 treba spojiti ampermetar da bi se izmjerila električna struja koja prolazi otpornikom R5. Znači ampermetar I 5. Ponuđeni odgovori su naravno 1, 2, 3 ili 4. Dakle, tražimo struju koja prolazi otpornikom R5. 2 je tu kod R5. Ali što mjeri 2? 2 može eventualno biti voltmetar koji će mjeriti pad napona na otporniku R5. 5. Ali 2 ne može mjeriti struju koja prolazi otpornikom R5 jer mora biti serijski spojen sa otpornikom R5. Isto tako 1 otpada. Zašto? 1 mi mjerio, tu možemo staviti voltmetar koji mjeri pad napona između na R4 i R5. Što mjeri 3? 3 mjeri. Znači, ako struja ide u ovom smjeru, ona se u ovoj točki grana na I, koji ide strujom 4 i 5, i struja koja ide i kroziram 2 i 3. Što mjeri 4? 4 mjeri ukupnu struju, to ne tražimo. 3 mjeri struju koja prolazi kroz R4 i R5 i 3 je točan odgovor. Jer struja koja prolazi kroz R5 je ista kao i struja koja prolazi kroz R4. I još jedan zadatak. Ampermetar ima mjerno područje 1 amper. Znači I je veće ili jednako 0, manje ili jednako 1 amper. To je mjerno područje. R je 0,1 ohm. Rekli smo, ampermetar mora imati mali otpor, idealni ampermetar ima otpor 0.
Njime treba mjeriti struje iznosa do 3 ampera. Znači, umjesto od 0 do 1, želimo i crtano da mjeri od 0 do 3 ampera. Koliki je dodatni otpor potrebno spojiti s ampermetrom u strujnom krugu kako bi to bilo moguće? I sada što mi želimo? Naša kazaljka na ampermetru ide od 0 do 1 amper. Ali mi želimo da nam u stvari ovo bude 0, a ovo da bude 3 ampera. Dakle, da ono što pokazuje ampermetar predstavlja struju koja teče strujnim krugom kada taj broj, kada to što nam mjeri ampermetar, pomnožimo sa 3. A otpor R jednako 0,1 ohm nam govori, znači maksimalno kroz taj ampermetar može prolaziti 1 amper, struja od 1 ampera. Ako prolazi veća struja, uništit ćemo instrument. E sada je pitanje kako to možemo riješiti. Ako tu ide struja od 3 ampera, ovdje imamo i 1, ovdje i 2. Dakle, tu ćemo postaviti naš ampermetar i I1 je maksimalno 1 amper. Znači ide od 0 do 3 ampera, a I1 ide od 0 do 1 ampera. I2 onda ide od 0 do maksimalno 2 ampera. Dakle, moramo paralelno spojiti ampermetar sa još nekim dodatnim otporom R. Kakav mora biti taj otpor? Mi želimo da 2/3 struje prolaze kroz ovaj otpornik, a samo 1/3 kroz ampermetar. Odnosno maksimalno 1 amper. I onda će ova vrijednost koju pokazuje ampermetar pomnožena sa 3 biti ukupna struja koja prolazi strujnim krugom. Ako želimo da ovom granom prolazi dvostruko jača struja, što mora biti sa otporom? Što je veći otpor, struja je manja. Znači, ako je ovdje struja dvostruko veća, otpor R mora biti upola manji od otpora ampermetra. I to će onda biti 0,05 ohma. Evo, to je bio zadnji zadatak. Hvala na pozornosti. Nadam se da ste nešto i sami uspjeli riješiti.